Drage učenice i dragi učenici, prvi do četvrtih razda osnovnih škola u Republici Hrvatskoj, Bog, Boris ovdje. Danas ćemo se baviti jednom važnom temom vezanom uz učenje, a to je vrijeme. Pokušat ćemo odrediti koliko nam je vremena potrebno za učenje i kako rasporediti aktivnosti tijekom dana, da imamo dovoljno vremena za učenje, ali da imamo dovoljno vremena za ove druge stvari u kojima uživamo, koje volimo raditi, a tijekom kojih također učimo za učenje je najvažnija jedna, kratka, jednostavna riječ, a to je plan. Pokazuje se da učenici koji imaju plan kada uče i plan kako uče, su i oni koji su uspješniji, njima je učenje lakše i zabavnije. Pa stoga, zašto svi mi ne bismo naučili kako napraviti plan za učenje? I znam točno što ćete sada reći, Boris, ali kako krenuti sada? Sada imamo toliko informacija, imamo školu na trećem, imamo informacije, zadaće od svojih učiteljica i učitelja, pa zar nije sada najgore vrijeme za krenuti u izradu plana? I znate što? Ja mislim da je zapravo sada najbolje vrijeme za izradu plana, a moje kolegice i kolege i ja i znamo kako to napraviti. Pa zato, ajmo. Za početak, ajmo napraviti jednu tablicu. I to za jednu dosadnu srijedu. Dobro, može i zabavnu srijedu. U toj dosadnoj ili zabavnoj srijedi popisat ćemo sve predmete koje imamo. Matematika, hrvatski jezik, priroda i društvo, strani jezik i tako dalje. Potom napravit ćemo dvije kolone. Prva je škola na trećem. To je sve ono što vidiš preko televizije u programu škole na trećem. A druga kolona je tvoja učiteljica, odnosno tvoj učitelj. U te ćemo kolone za svaki predmet napisati koje smo to zadaće ili aktivnosti dobili, bilo na školi na trećem ili od tvoje učiteljice, odnosno učitelja. Kada to napraviš i kada napišeš što je bilo za zadaću, tamo gdje nije bilo možeš slobodno napisati nema, ništa, nula, možeš staviti x. Kada to napraviš imaš još jedan mali zadatak, a to je da odrediš koliko ti je trebalo vremena za zadaću u pojedinom predmetu vi u trećem i četvrtom razredu to sigurno znate i tu neće biti problema. A vi u prvom i drugom, ako vam je potrebna pomoć, slobodno pitajte roditelje ili baku i djeda. Čini mi se da i njima treba malo pomoći vezanoju uz plan. Kada sve to napravite, za srijedu napravite isto i za četvrtak i za petak. I znate što? Kad imamo srijedu i četvrtak i petak, imamo osnovu za jedan super super plan u subotu i u nedelju, zbrojite koliko vam je trebalo vremena u pojedinom danu. Kada to napravite, onda možete napraviti sljedeću tablicu, a u njoj ćete unijeti vrijeme potrebno za učenje u pojedinom danu. Tako recimo u srijedu trebalo nam je sat vremena, u četvrtak 45 minuta, a u petak 30 minuta. Da, znam, neki od vas će staviti i dva smajlića na to. Ne morate staviti smajlije, možete staviti što god da vam je volja. Možete to raditi u računalnom okruženju, a možete kao i ja koristiti olovku. I onda, kada znamo koliko nam je potrebno vremena, možemo procijeniti treba li nam više vremena za učenje za školu. Također, jednako važno je procijeniti imamo li dovoljno vremena za ostale aktivnosti jer znate što u prethodnom videu vidjeli ste da se ne uči u školi i samo za školu. Ljudi uče na najrazličitijim mjestima i kroz različite aktivnosti i važno je da imaju vremena i za igru i za glazbu i za druženje i za suradnju. I točno mogu vidjeti i čuti što neki od vas govore, da vi tamo u Dalmaciji ili vi u Slavoniji, što ako ne stignem napraviti sve po planu. Nemoj se bojati. Na početku sigurno je da tvoj plan će pomalo, znaš, biti i drugačiji od onoga što si i namiravao, odnosno namiravala. Ali to je normalno. Važno je da imamo plan. Taj plan će se tijekom vremena mijenjati, on će postojati sve točnijim. Ali dok planiramo, dotle imamo osnovu za bolje učenje. I još jedna jako važna stvar, a to je sljedeće. Za uspješno učenje važan je i odmor. Vjerujem da i vi, kao i ovo tu troje, Ponekad nakon učenja jednostavno tako i ja, znate, pokazuje se da je odmor najvažniji za učenje. Još jedna stvar o njoj ćemo govoriti i kasnije, a to je da ne treba predugo učiti jednu te istu stvar. Učite 15 minuta pa napravite pauzu od 5 minuta rastegnite se napravite nešto zabavno ako imate kućnog ljubimca poigrajte se s njim porazgovarajte sa bratom i sestrom ali na miran način molim za učenje je važan odmor do sljedećeg puta djeco imam samo jedan zadatak za vas a to je da pokušate napraviti tablicu za srijedu pa tablicu za četvrtak i tablicu za petak u subotu i nedjelju pogledajte koliko vam je vremena trebalo za učenje jer to će vam biti osnova za sve ono što ćete imati prilike čuti u kasnijim videosadržajima. I do sljedećeg puta, glavu gore i učenje nije mučenje. Bog